ekipa, danas smo došli po još 3 zvjerića. Kojeg uzimamo danas? Patku, divlju Patku. svinju. Dabar, patka. I? Gdje je divlja svinja? Na drugoj strani. Nije. Jao, nema divlje svinje. Možda gore? Ok. A već imamo koje, Iris? Žogija? I vjevericu visku. Jes, ajmo. Idemo. Konzum. To su zvjerići, opet došli su, to je baš cute. Idemo s njima van. Zvuči ko super. Idemo prvo izabrati Dabra. Ajde da vidimo taj. Možda neki drugi. Čekaj. Vidimo koji je slađi. Koji vam je bolji? Joj, koji je Za slađi. mene je ovaj cujer, ima još malo Dobro. zubićevani. A ovi tu Dabrovi. I ova je slada. Ne znam. Ajde, izaberite jednog Dabra, cure. Ja sam. Kojeg? I sad idemo divlju svinju. Aj, izabrali se Dabra, sad divlju svinju. Ovu. Joj. Ovo tu ima malo tu mašnicu više, pa meni je ovo tu bolje. I još se malo više vidi taj smješnić. Onda koja? Hoćemo onda ovu. Može. Joja, gledaj koliko ovdje još ima divljih svinja. I patkica. Ajde patkicu. Joj, Iris je puna zvjerića. Koju patku ćemo? Ja kako su smiješne. Ja bi ovu. To je divlja patka. Jesu to muški ili ženski, šta mislite? Muški. Po čemu? Zato što su ženski smeđi. Smeđi, tako je. Muški imaju zelene glave. A šta mislite zašto su muški ljepši? Da se mogu skriti. Ne, Da mogu privući. da mogu privući ženku. ćemo? Ne znam, kojeg ćemo. Kvak, kvak. Kvak, kvak. Kvak, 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 kvak. Koji ćemo? Koji je vama bolji? Koji vam je bolji ekipa? Ljevi ili desni? Ljevi ili desni? Ljevi ili desni? Ljevi ili desni? Ljevi, desni. Ova pa. Ala! Ajde ovaj. I zvjerić 1, zvjerić 2 i zvjerić 3. Je! Idemo dalje. Jel hoće nešto sladoled? Ja hoću sladoled. Evo i tebi. I tebi. Njam, njam. I ekipa, kupili smo još 3 zvjerića, što znači da nam fali još samo... Jedan. Koji? Kornjača! Još kornjača i sve ih imamo. Mogu ja u sjedalicu? Da. Jej, mogu s tobom? Da. Jej, super. Cure, sve zvjeriće stavite u sjedalicu, oni su svi mali. Ajmo. I zavezat. Tako, super. To su zvjerići, opet došli su, to je baš cute. Idemo s njima van. Zvuči ko super plan. Zvjerići su cute, sada vodite na put. Svratio konzum, oponio bum. Lukava i mudra sam, svaku granu dobro znam. Kuću vrijedno gradim ja, svoju nosim posvuda. Lovim, trčim, vrčkam se, Stalno ponavljam kre kre. Kako volim letjeti, nađi nas u prirodi. A sada svi Zvjerići su cute, sada vodite na put. Svratio konzum, oponio bum.